Period oko novogodišnjih blagdana za kućne ljubimce predstavlja jedno od najstresnijih razdoblja u godini. Kako buka izazvana pirotehničkim sredstvima, kod većine njih izaziva strah. Ako se vlasnici nisu još prije u savjet veterinara odlučili za neku vrstu lijekova za smirenje, predstoji im stvoriti što ugodnije i sigurnije ozračje za svog ljubimca. A sad u ovoj situaciji je zapravo onako, radite što možete i što znate, znači sve nekakve logične stvari, od spuštanja roleta, poglasniti muziku, dozvoliti psu da ode na nekakvo mjesto gdje se on osjeća sigurno. Peseki koji su navikli na male kućne boksove najčešće će se zavući unutra. Ako je strah od pucnjeva i detonacija kod kućnih ljubimaca naučen, odnosno nije genetika u pitanju, taj problem vlasnici mogu pokušati riješiti putem desenzibilizacije. To u principu znači da ćete već lijepo u prvom mjesecu uzeti peseka, otići na, ne znam, na savski nasip ili negdje gdje stvarno ima puno prostora i jebu se prva žabica, petarda ili nekakva imitacija tog zvuka, pa makar ono da imitiramo na mobitelu to, dogoditi na nekakve kazne, 500 metara od psa. I ako pas iznereagira, bravo, pohvala, dobar si, idemo dalje. I tako sve bliže i bliže, ali to je stvar koja traje sigurno par mjeseci. Kod straha od pucnjeva posebno treba pripaziti na kućne ljubimce kada su na otvorenom, jer u napadu straha znaju pobjeći od doma i vlasnika, pa se ne znaju vratiti nazad. Napomenula, znači tek sada u ovo doba ne puštati pse s lajne, ne ostavljati solo psa u dvorištu ako znamo da ima tendenciju strahu, jer pas kad uđe u to stanje, kad se on prepadne, on će početi juriti ko muha bez glave i zato uvijek i u tim danima imamo jako puno napuštenih, izbezumljenih peseka koji onak pobjegli su na jednom kvartu, naći ćemo ih na sedmom jer pas u tom trenu nije svoj i on ne zna kud ide, jer on jednostavno pokušava pobjeći od izvora zvuka, što naravno mu ne polazi s rukom jer u to vrijeme petarde su posvuda i to je vrlo opasno i po psa, a i po ljude, jer takvi psi vrlo često znaju i zaletiti na cestu gdje će se nešto drugo dogoditi. Na kraju, koji u mogućnosti, a ima psa koji se panično boji pucnjeva, preporuča se odlazak na lokaciju izvan gradova gdje kućni ljubimci neće u toj mjeri biti izloženi njima uznemirujućim zvukovima.